Na zagrebačkom groblju Mirogoj sahranjena je Savka Dapčević-Kučar. U historiji Hrvatske, ali i bivše Jugoslavije, ostaće upamćena kao žena velike karizme i simbol hrvatskog proljeća. Hrvatsko proljeće bio je politički pokret koji su protivnici nazvali masoni pokret MASPOK. Počelo je 1967. objavljivanje deklaracije o nazivu i položaju hrvatskog književnog jezika, a završilo čistkom i hapšenjima nakon sjednice Centralnog komiteta Saveza komunista Jugoslavije 1. decembra 1971. godine. Prije toga, 1967. Savka Dapčević-Kučar postala je prva žena predsjednica vlade, ne samo u Hrvatskoj, nego na Balkanu. Dvije godine kasnije izabrana je za predsjednicu Centralnog komiteta Saveza komunista Hrvatske i na toj funkciji vodila je Hrvatsko proljeće. Bila si povijesna ličnost i ostaješ povijesna ličnost. Spadaš u povijesne vođe i ostaćeš povijesni vođa. Hrvatsko proljeće bio je pokret koji je brzo prihvaćen od naroda. Glavni ciljevi su bili zaustavljanje antihrvatske propagande zbog grijehova NDH, manje državno uplitanje u ekonomiju i veća politička samostalnost Hrvatske, ali i drugih republika. Zato je upućena inicijativa o promjenama Ustava. To je danas ključno pitanje perspektive samoupravne socijalističke Jugoslavije i odnos prema tom zadatku u praksi znak je našeg raspoznavanja i kriteriji našeg svrstavanja. Pokret nastoji istaći ulogu hrvatskih patriota koji su se tokom NOB-a u velikom broju priključili partizanima. Hrvatskom proljeću priključili su se i bivši partizani i prvoborci te visoko rangirani oficiri JNA. Među njima je bio i general Franjo Tuđman te političari Stjepan Mesić, Mika Tripalo, Ivan Zvonimir Čičak, Dražen Budiša. Kasnije su izbačeni iz Saveza komunista, a neki su bili u zatvor. Ipak, Hrvatsko proljeće ostvarilo je jak utjecaj na tadašnji partijski vrh, posebno na Josipa Broza. 1974. donesen je novi ustav kojim su sve republike dobile autonomiju. To je pravno omogućilo osamostaljivanje početkom 90. godina prošlog vijeka.